Dobar dan, dobar dan. Kao što naslov kaže, vježbe za mobilnost, odnosno za istezanje. To je za vas ove najljenije koji stalno se žalite, bole vas leđa, ovo, evo, odradi ove vježbe. Što je najbolje, ja baku ove vježbe nagovaram da doma radi, da nisi zakržljala, da nisi sva ovako pogrbljena. Ajmo ih proći. Prva vježba nam je ovo. Tu su nam ruke, malo raširimo stopala, počnemo dokle ide. Tu su ti ruke, ravna leđa, onda laktima otvaramo koljena, primiš stopala ili noge tu kod čarapa i ovo držiš. Ova pozicija, tu smo i probaš napraviti ovo. Pogled gore u zrak, ako ne ide, probaj koliko god ide. Tu, zadrži malo duže u ovoj poziciji i ovo. Zatim nakon toga, tu smo, ruke naprijed, zadržiš u ovoj poziciji, gore ovo, onda opet tu. Nakon toga probaj raditi ovo, gore 5 sekundi, dolje 5 sekundi. Za kraj je zadnja stvar, jedna noga tu, druga noga tu i guraš samo kukove prema naprijed. I zadrži. Ako te baš boli ovo drugo koljeno, stavi si ručnik ispod. Ovo su ti bile vježbe za mobilnost ako se osjećaš kao baba i ništa ne radiš doma.